Dobro, krenula je to utrka sa 14 natjecateljica tenica. Još jednom ćemo opet vidjeti da li ovo utrka za kup ili ekipno. Nekako današnje vrijeme je natjeralo da sve da bude odgovor ovo prvo, a vidjet ćemo sada. Tamo je Mila Vešnjaković iz Slavonije Žito preuzela vodeću čelnu poziciju ovdje. Ne znam što se sad ovo dogodilo. Nancy Sears se samo prošla, možda odustala jednostavno. Kao što je rekao, malo se čudne stvari događaju danas na ovim dužim disciplinama. A tamo Lešnjaković i dalje drži čelnu poziciju, 1096, 5 je Kvarner 4059, 6 je Zagreb 3941, Mladost je 7 sa 3580 i Karlovac je 8 sa 3212. Znači ovdje i dalje, kao što smo već najavili ranije, Agram, Dinamo i Slavonija u borbi za prve tri pozicije ekipnog juniorskog prvenstva. Znači Agram ima 4973, Dinamo 4829 i Slavonija 4825, ali to su toliko male razlike da će se to mijenjati već nakon par disciplina. A tamo evo već se, dok sam malo čitao ove rezultate, djevojke i rasporedile u više skupina, odnosno već praktično kao da svaka trči za sebe u svom ritmu, osim što to ne vrijedi za onu prvu skupinu tamo. Tamo, dakle... Sada je već došlo do nekih promjena u poredku, tako da će suci trebati paziti, a inače ova skupina u vodećima, znači tu imamo Dubrovička Danec i Hela Rakamarić, ona nije imala prijavljen rezultat, ali kao što vidimo, ona natjecateljica Karlovca odlično se drži, ona tu može igrati važnu ulogu u podjeli novih bodova. Kugla juniori su stigli.